Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Ja sam Nina Kljenak, a vi gledate Dnevnik N1 televizije. Vijest dana. Izvanredni povjerenik Ante Ramljak u novom sjedištu Agrokora predstavio nacrt strukture nagodbe s vjerovnicima. Evo što još donosimo u Dnevniku. U 8 godina država ušla u vlasništvo dodatne 104 tvrtke. Sad ih ima 1149. Kako se pokazalo je da je država najlošiji gospodar, stručnjaci kažu, riješite ih se. Državni ured za reviziju u Saboru je dostavio 110 izvješća o obavljenoj financijskoj reviziji. Uvjetno mišljenje Ministarstvu vanjskih poslova, niz nepravilnosti u Ministarstvu branitelja. S kakvim pritiscima se nosi ministrica Divjak? Danas negirala vlastitu izjavu o ogromnim pritiscima interesnih lobija, a imena onih koji su pritiske vršili i dalje ne otkriva. Prvi put u povijesti Europske unije pokrenut disciplinski postupak protiv Poljske zbog narušivanja vladavine prava. Europski sud pravde odlučio, Uber je taksi kompanija, a ne samo aplikacija. U novom sjedištu Agrokora Ante Ramljak, izvanredni povjerenik za Agrokor, predstavio je nacrt strukture nagodbe. Idemo odmah do našeg Ivana Hrstića koji je pratio ovo predstavljanje nacrta nagodbe. Ivane, pitanje je što će se dogoditi s Agrokorom, kako bi nagodba trebala izgledati, ali možda će nam na sva ta pitanja najbolje odgovoriti upravo tvoj gost. Da, naravno, nacrt strukture, osnovni obrisi su danas predstavljeni, a što to zapravo znači, pitamo gospodina Antu Ramljaka. Dakle, što je osnova te strukture? Dobro večer vama i vašim gledateljima. Pa osnova strukture je to da se napravi jedna mirror struktura, jedno gledalo, jedna nova holding kompanija sa svim društvima operativnim koji će se osnovati na nivou te holding kompanije. I imovina sa ove stare strukture će se onda prebacivati u imovinu. Dakle, u prevodu, novi Ledo će biti očišćen od loše imovine. Od loše imovine i od dugova i od dijela dugova koji će onda vjerovnici pristati na to da otpišu koje su imali prema i Ledu i holding kompaniji, staroj Agrokor strukturi, i prebacit će se jedan dio duga na novu holding kompaniju. I naravno, vlasnici tih kompanija u potpunosti 100% bit će vjerovnici, što znači da postojeći dioničari moraju se pomiriti da su izgubili u toj investiciji. Pa da, nažalost, vi znate da je ulaganje u dionice, da je trgovanje na burzi vrlo rizičan poslovni poduhvat i sa tim rizicima se i svi dioničari normalno moraju i znaju kako da se nosu. Sad u ovom trenutku mislim da je gubitak dionica koje su i dioničari koji su imali dionice svih naših operativnih kompanija vrlo izvjestan. Dakle, vjerovnici su pristali na osnovnu šemu da dio duga se otpiše, dio duga se vrati izravno, a dio se pretvori u vlasništvo na tim novim očišćenim kompanijama. Da, vjerovnici su pristali danas i na današnjem vjerovničkom vijeću smo imali isto prezentaciju strukture nagodbe. Oni su pristali da se na ovoj arhitekturi koju smo prezentirali njima dalje nastavi sa detaljima oko i iznosa i postotka oporavka njihovih kredita, dugova. Ono što je bitno naglasiti da će svaki vjerovnik biti i vlasnik i imat će dio koji će kroz dug se otplaćivati u sljedećem razdoblju. Osim oni koji su roll-upom zapravo očistili sve takve dubioze i koji će dobiti u potpunosti. Ti koji su kroz roll-up očistili svoje stari ili djelomično naplatili svoje stare dugove, i oni će u principu kroz neki period duga, znači ono što je važno, niko neće dobiti isplatu
odmah nakon potpisa nagodbe u 100% iznosu, to jest nikome se neće isplaćivati keš, jer se ništa od imovine još uvijek neće prodavati. Naravno. Oni će refinancirati se kroz određeno razdoblje. Naravno, poslovi su u ovom trenutku još uvijek nepoznati, na tome će se raditi. U sljedećim mjesecima pregovori će se voditi, a danas smo u HNB-u razgovarali s guvernerom Hrvatske narodne banke koji kaže da Agrokor u ovom trenutku nije prvi rizik za hrvatske fundamentalne podatke. On to može teoretski postati, ali ako dođe do toga da se izgubi nekoliko tisuća radnih mjesta, što je onaj najcrniji scenarij o kome se u ovom trenutku još uvijek ne može govoriti. Poslušajmo što je rekao. A rizik Agrokora, to znate da smo na početku, kada se problem u kompaniji dogodio, ocijenili kao nizak. Znači, ocjenjivali smo ga kao mogući učinak od 0,2 do 0,3% na poena na BDP i očito smo bili u pravu. Ostvarila se naša prognoza, s time da smo ga razvolili na dvije komponente. Jedan je smanjenje investicija u 2017. što se i dogodilo, zato jer kompanije i povezana poduzeća koja su u problemima nisu investirala. A 2018. godine prvenstveno ga vidimo kroz utjecaj na tržište rada kad krene restrukturiranje, očekivano restrukturiranje kompanije. Da, dakle, Agrokor neće biti najveći rizik. Prema dosadašnjim podacima HNB-a, on je odnio rastu hrvatskog BDP-a nekih 0,2 do 0,3%. Ivane, hvala ti, naravno hvala i tvome gostu, bio je ovo naš Ivan Hrstić. A sutra se svečanom ceremonijom nakon 24 godine zatvara Haški sud. Za mnoge politički koji nije pridonio pomirenju zaraćenih naroda. Idemo sada uživo do Haga gdje je naš reporter Zvonko Komšić. Zvonko, predsjednik suda, dao je ekskluzivni intervju za N1 televiziju. Komentirao je i presudu u šestorci. Koje su njegove poruke? Da, upravo tako, Nina. Evo, nalazimo se u Hagu, u neposrednoj blizini zgrade Nizozemskog parlamenta, u čijoj će se dvorani Riedersaal sutra održati svečana ceremonija zatvaranja Haškog tribunala, a uoči nje Karmel Ađuć, predsjedavajući Haškog tribunala, dao nam je ekskluzivni intervju. Uoči samog snimanja intervjua kazao mi je da ne želi razgovarati o Slobodanu Praljku i da ne postavljam takva pitanja, međutim na moje inzistiranje dao je odgovore na dva pitanja. No, kako je kazao, sam potez Slobodana Praljka, budući da on bio predsjedavajući žalbenog vijeća koje je donijelo ovu pravosnažnu presudu i osudilo ih na 110 godina zatvora, nije zapravo htio komentirati njega samog, ali kazao da je to bio potez očajnika i da je ovaj zapravo njegov postupak bio kontraproduktivan, jer je tako čitav svijet saznao i ko je Slobodan Praljak, ali što su radili bosanski Hrvati 93. godine. Evo izjave. I think it was an act, a desperate act, which became very much counterproductive. Why? Because we are 7 billion people living on this planet. I would imagine that 6.5 billion didn't even know of Praljak's existence, let alone that he had been convicted by the trial chamber of war crimes. Now, out of 7 billion people, at least 6.5 billion have seen the fact on television, have read the papers, and now know who Praljak was, that he killed himself, after the appeals chamber reconfirmed that he was a war criminal. Zvonko, važno pitanje je i gdje će završiti svi ti papiri tajnih službi, ta velika arhiva koju krije taj sud. Da, upravo tako, bogato nasljeđe, reći će mnogi, Haškog tribunala jeste i njezina arhiva koja broji više od 10 milijuna stranica. Danas sam o tome razgovarao i sa Karmelom Ađusom, ali i sa Helenom Egglestonom, glasnogovornicom mehanizma koji preuzima dakle ovu ulogu nakon što Haški tribunal zatvori svoja vrata. Bilo je mnogo spekulacija posljednjih dana i u hrvatskim medijima, ali i srbijanskim, da zapravo i službeni Zagreb, ali i službeni Beograd žele tog dio arhiva prebaciti u svoje zemlje. Međutim, i Karmel Ađus i Helena Eggleston kažu ne, većina toga ostaje i dalje u Hagu. Mnoge od tih materijala koristit će zapravo sam mehanizam koji je zapravo nasljednik rada Haškog tribunala. Sam Karmel Ađus kaže da se to možda dogodi, no da odluku treba donijeti Vijeće sigurnosti Ujedinjenih naroda, ali za nekih 10 do 15 godina. Evo što je još kazao na tu temu.
Yeah, everyone wants the archives, but the question of the archives is not something that is decided at national level. It has already been decided by the Security Council. The archives now belong to the United Nations and are administered by the residual mechanism. And that's how it's going to be. Kako god, 24 godine od svog osnivanja, Haški tribunal sutra dakle zatvara svoja vrata. Samoj ceremoniji prisustvovat će glavni tajnik Ujedinjenih naroda, Antonio Guterres, nizozemski kralj, Aleksandar William, brojni predstavnici diplomatskog kora, predstavnici udruženja žrtava, sadašnji suci, tužitelji, ali i oni bivši. Naravno, sve uživo pratimo u programu N1 televizije i o tome izvještavamo tijekom sutrašnjeg dana. Nina. Zvonko, hvala ti. Naš Zvonko Komšić javio se uživo iz Haga. Sastanak premijera Hrvatske i Slovenije dobar je znak, iako još nema rezultata po pitanju graničnog spora. Treba izbjeći incidente, rekao je danas prvi potpredsjednik Europske komisije Frans Timmermans. And you know the commission's position on that. Znate mišljenje komisije. Bili smo jasni po pitanju toga što mislimo oko presude. Naravno, radi se o bilateralnom pitanju, ali gdje budemo mogli, asistirat ćemo objema stranama u interesu državljana Slovenije i Hrvatske. U 8 godina država je ušla u vlasništvo dodatne 104 kompanije. Sad ih ima 1149. Kako se pokazalo da je država najlošiji gospodar, stručnjaci kažu, riješite ih se. Međutim, za onaj s malim udjelom nitko nije zainteresirana. Za one gdje država ima većinski paket dionica, većinom se čekaju strategije, iako su već mnoge od njih napisane. Broj u kojima država ima veći ili manji vlasnički udio, vlade godinama najavljuju da će smanjiti. No u posljednjih 8 broj se povećao. Prvi hrvatski ministar državne imovine prije godinu dana je najavljivao. Za privatizaciju sam onih dijelova i onih poduzeća koja su nepotrebna i gdje država doista nema što raditi. Ali sam za zadržavanje u nekim tvrtkama koja se mogu još više oplemeniti i postići još bolja cijena za jedno određeno vrijeme. Najveći dio tvrtki su upravo one u kojima država ima mali vlasnički udio. Do danas nismo vidjeli primjere njihove prodaje. Analitičari kažu nedostaje političke volje. Kad se vi hoćete riješiti udjela u poduzeću u kojem imate mali udio, onda vam to nikome nije interesantno. Taj mali udio nikome nije interesantno. Ne? Interesantan jer ne preuzima nekakvu kontrolu. S jedne strane, s druge strane, to su većinom poduzeća koja loše posluju, kao što ste rekli. A i ne postoji prava volja, politička volja da se to riješi. To jednostavno njih ne žulja dovoljno. Jedini koji... Iako je narastao broj državnih tvrtki, nije i dobit, što znači da su mnogi gubitaši. Među njima najveći su INA, Petrokemija, tu su tvrtke iz grupacije Hrvatskih željeznica, zatim Hrvatska poštanska banka i Autocesta Zagreb-Rijeka, čija se privatizacija, odnosno restrukturiranje, najavljuje godinama. Dobit pak uglavnom gomilaju isti. HEP je stalno u plusu, a 2016. u to društvo pridružila se i INA. No ni od dobitaša država nema koristi. Naime, tvrtke od strateške važnosti trebali bi uplaćivati 60% svoje dobiti u državni proračun, a država do sada nikad nije ubrala sav taj iznos. Tvrtke su lani uplatile čak milijardu manje od određenog. Stručnjaci kažu jedan od problema je taj što se javno ne objavljuje odluka koliko koja strateška tvrtka svoje dobiti mora uplatiti u državni proračun. Drugi je problem taj što niti jedan propis tvrtke na to ne prisiljava. Pa tako neke uplate sa zakašnjenjem, neke uplate samo dio, neke nikada, sve to bez posljedica. Analiza Instituta za javne financije pokazala je i da ne postoji strategija koje tvrtke državi trebaju, a koje ne. Da u državnim tvrtkama vlada nered ljetos je priznao i sam ministar koji nam danas za komentar nije bio dostupan. Tada je javno upozorio na nepravilnosti i neracionalna trošenja, isplate dividendi i troškova reprezentacije. A posljednji slučaj rasula tvrtkama su Narodne novine. Tvrtka je po prvi puta u gubicima i to zbog boje za printere. Naime, kupili su ih po puno skupljim cijenama nego što ih sada prodaju vlastitom vlasniku, odnosno državi. Cijeli slučaj sada istražuje DORH. Ana Mlinarić, N1, Zagreb. A
Državni ured za reviziju Saboru je dostavio 110 izvješća o obavljenoj financijskoj reviziji, a dio ministarstava dobio je uvjetno mišljenje zbog utvrđenih nepravilnosti. Idemo do našeg Hrvoja Krešića po više detalja. Hrvoje, u kojim ministarstvima su zabilježene ove nepravilnosti i koje vrste? U mnogim ministarstvima, u Ministarstvu vanjskih i europskih poslova, u Ministarstvu kulture, poljoprivrede, branitelja, Ministarstvu znanosti i obrazovanja, i to su greške koje se provlače iz godine u godinu, neovisno o tome koja vlast je u Banskim dvorima, odnosno tko je u kojem ministarstvu. Naprosto Državni ured za reviziju često se čini kao da prerigorozno radi svoj posao, nekad su i izazvali dosta kontroverzi, no kada krenu iščitavati bilance, zaista naiđu na svašta. Saborske se klupe još nisu ni ohladile, a pred zastupnike već stiže novo vruće štivo, izvješća o reviziji. Državni ured za reviziju jučer Saboru dostavio 110 izvješća o obavljenoj financijskoj reviziji. Među njima su i neka ministarstva koja su dobila uvjetno mišljenje. U Ministarstvu vanjskih i europskih poslova revizija je pored niza drugih nepravilnosti utvrdila čudne angažmane u veleposlanstvu u Washingtonu. U 2016. su tamo zaključena dva ugovora o obavljanju administrativnih poslova s lokalno angažiranom osobom u visini od $3,200 mjesečno. No nakon što je ugovor istekao u kolovozu 2016. nekome je i dalje isplaćivana mjesečna naknada, i to do svibnja ove godine. Bez ugovora je tako isplaćeno oko $29,000, odnosno gotovo 200.000 kuna. Ja sad zaista ne znam na tome koji su tu ljudi, moram tu to tako vama reći. Mogu se o tome ću se osobno informirati, se radi naravno o periodu kad sam imao čast biti ministar u hrvatskoj vladi, ali ponovno što je važno da u tom trenutku, čini mi se ako je to što vi citirate točno, da se nije obnovio ugovor, to je važno. Znači da su ljudi radili korektno koji su bili u to vrijeme zaduženi za te ugovore, znači da su prepoznali da to nije u redu. I u Ministarstvu branitelja nepravilnosti. Za dio dospjelih potraživanja u iznosu od 2,8 milijuna kuna tijekom 2016. ministarstvo nije poduzimalo mjere za naplatu. Jednako kao što nije pokrenulo niti jednu mjeru naplate kredita, iako je ranije utvrđeno da 116 korisnika nije opravdalo trošenje 2,8 milijuna eura. U ministarstvu su zaključivali i više ugovora o djelu nego što to zakon dozvoljava. U samom ministarstvu danas kažu da oštro odbacuju svaki pokušaj manipulacije javnosti, tvrde da je riječ o otprije nagomilanim problemima. Ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved svjestan je svih problema nagomilanih tijekom proteklih godina, kao i obveze njihovog rješavanja, ali ne može preuzeti odgovornost za radnje koje nisu poduzimane prije njegovog mandata. Ministar brine o zakonitosti postupanja ministarstva na kojemu je na čelu, te poduzima sve pravne i zakonske mogućnosti kako bi ispravio zatečeno stanje, vodeći računa o osjetljivoj braniteljskoj populaciji te zaštiti sredstava državnog proračuna. I dok u oporbi šute, analitičari kažu kako je posao državne revizije i onako jalov. Ovdje se nikome ništa neće dogoditi, to se već ne događa 27 godina od kad je Hrvatske. Uh-huh. Vlasti se mijenjaju, nitko nije smijenjen zbog negativnog revizorskog mišljenja, i to je, ja mislim da je, ok, s jedne strane tu može biti indikacija ozbiljnog kriminala, zloupotrebe, korupcije, jel? Ali s druge strane je u većim dijelom to jednostavno javašluk i nesposobnost provođenja zakona koji sam se očekivati nikad ovakvih nalaza revizije, osim eventualno sočne saborske rasprave. Hrvoje Krešić, N1 Zagreb. Hrvoje, Janica Kostelić, državna tajnica za sport, danas je stigla u Banske dvore na sastanak. Znaš li s kim je i o čemu razgovarala? Možemo samo pretpostaviti, dakle, nismo uspjeli dobiti službeno objašnjenje s kim je razgovarala, no za pretpostaviti je da se možda našla čak i sa samim premijerom Plenkovićem. Imali smo danas prilike s njom kratko i razgovarati, i to prije svega zbog toga što je samo nekoliko dana uoči održavanja Skupštine Hrvatskog nogometnog saveza, na kojoj bi trebao biti potvrđen stari, odnosno novi predsjednik Davor Šuker, ujedno jedini kandidat za predsjednika HNS-a. Nekoliko samo dana prije održavanja te skupštine u HNS je ušla
izašla sportska inspekcija i to navodno zbog toga što nije usklađen statut Hrvatskog nogometnog saveza sa poslovnikom skupštine po kojem se trebala održati iduća izborna sjednica, odnosno skupština. Pitali smo Janicu Kostelić, državnu tajnicu za sport, što se zapravo događa, međutim nije nam htjela otkriti detalje, ali je potvrdila da se nešto očito ipak događa. Pa ne bi pretjerano puno ulazila u rad i postupanje inspekcije, to je oni postupaju sukladno zakonu i sukladno svojim ovlastima. A zašto su, mislim, možda da moram reći, zašto su tamo išli, što ih je natjeralo na to? Pa oni postupaju sukladno pristiglim predstavkama. Dakle, postoji neka mogućnost da nešto nije u redu, recimo to tako? A uvijek postoji mogućnost. I hoće li, znate li, može li to na bilo kakav način utjecati na skupštinu HNS-a koja bi trebala biti uskoro? Pa ne bi ulazila i prejudicirala odluke inspekcije. Janica Kostelić je tako dosta uspješno očito naučila voziti slalom i među novinarskim pitanjima. Nije zaista otkrila mnogo, ali je potvrdila da sportska inspekcija ipak jest u Hrvatskom nogometnom savezu. Vidjet ćemo hoće li ikakvih posljedica uoči same skupštine biti za nogometni savez. Podsjetimo samo da je premijer Plenković i predsjednik HDZ-a izrazio želju da bude više od jednog kandidata u HNS-u u procesu izbora novog predsjednika. Međutim, iako veći dio izvršnog odbora HNS-a čine članovi HDZ-a, nisu ga poslušali, odnosno veći dio županijskih odbora koji daju mišljenje o kandidatima i čije potpise prikupljaju kandidati, nedovoljan broj je podržao Darija Šimića, jedinog protukandidata Davoru Šukeru, i tako je Davor Šuker uskroz šak apelu samog premijera Plenkovića ostao jedini kandidat. A što se tiče samog premijera, trenutno se nalazi u rezidenciji u Visokoj ulici, gdje on i ministrica vanjskih i europskih poslova Marija Pejčinović-Burić imaju božićno primanje za članove diplomatskog zbora. Očekuje se njihovo obraćanje. Biće zanimljivo čuti hoće li biti ikakvih reakcija još uvijek na presudu Hrvatskoj šestorci iz Bosne i Hercegovine. Bio je naš Hrvoje Krešić. A Hrvatski sabor objavio je pregled troškova rada zastupnika u ovoj godini. U 2017. zastupnici su tako potrošili ukupno 8,28 milijuna kuna. Najrastrošniji dolaze iz redova SDP-a. Marko Perošić. Paušal, naknada za odvojeni život, službeni stanovi, dnevnice i naknada troškova prijevoza. Sve to saborskim zastupnicima na raspolaganju kroz godinu i sve to dobivaju povrh svoje zastupničke plaće. A od 1. siječnja do 15. prosinca ove godine zastupnici su na ime svega nabrojanog potrošili gotovo 8 milijuna i 300 tisuća kuna. No treba napomenuti, brojni su oni koji nisu potrošili niti lipe. Ali krenimo potrošnji. Prvih 10 najvećih potrošača dolaze iz SDP-a i HDZ-a. Gotovo su se savršeno raspodijelili na listi. I da nema Mostove Ines Strenja-Linić, harmonija bi bila neporemećena. Prvi je tako Domagoj Hajduković s preko 190 tisuća potrošenih kuna. Slijedi HDZ-ov Miro Kovač s preko 154 tisuće kuna. Preostalih 8 saborskih korisnika beneficija smjestilo se između 116 i 145 tisuća potrošenih kuna. Ilustracije radi, Domagoj Hajduković potrošio je i koliko 23 najskromnija zastupnika. Najviše se tako potrošilo na automobile i stanarine. Pa iako mnogi troše kao da sutra ne postoji, doba je godine u kojem se poziva na skromnost, a tijekom godine najskromnijih zastupnika bilo je 25. Oni nisu potrošili niti kune, a dolaze sa svih strana političkog spektra. Izdvojit ćemo ovdje samo Ivana Pernara, koji iz perspektive glasača definitivno ima najbolji omjer uloženog i izgovorenog, jer M nije potrošio niti kune izvan plaće, a na drugom je mjestu najaktivnijih zastupnika. Jedino ga je Miro Bulj naglasao, ali i on sa potrošene 103 tisuće kuna nema zapravo što raditi na ovoj listi štediša. Najmanje se trošilo na stanarinu i na javni prijevoz. I na kraju možemo samo proglasiti pobjednike u pojedinim kategorijama. Najusamljeniji je ispao Ivica Mišić, koji je za odvojeni život potrošio preko 11 tisuća kuna. Marinu Škiboli i režije su najveća stavka. Davor Miličević ima najvišu stanarinu, a Miro Kovač, on preferira hotele. A do tamo često ide avionom, pa je pobjedniku čak ove dvije kategorije. Anđelko Stričak najugodnije se osjeća kad ga drugi voze, pa je potrošio najviše na javni prijevoz. A zbog Branka Grčića brže otplaćujemo kredit za autoceste, jer na njih troši više od 1000 kuna mjesečno.
Ostanite s nama i do kraja dnevnika. U nastavku o najnovijim izjavama sisačkog biskupa Košića. Biskup Košić na Božićnom domjenku poručio odlazak iz domovine mogao bi se nazvati i dezerterstvom. Blaženka Divjak protiv Blaženke Divjak. Ministrica obrazovanja uvelike je povukla svoje riječi o pritiscima interesnih skupina na izmjene zakona o strukovnom obrazovanju koje je prvo opisala kao jake i ogromne, a danas kao ne tako velike. Imena onih koji su vršili pritiske i dalje ne otkriva. Na saborske klupe ministrice obrazovanja Blaženka Divjak prošli je tjedan donijela izmjene zakona o strukovnom obrazovanju. Pa ćemo razmotriti kako to pojasniti. No umjesto zakona ministrica pojašnjava svoje izjave koje u intervju u Jutarnjem listu nisu ostavile dvojbu. Moram reći da su u pripremi ovoga zakona bili ogromni pritisci iz različitih interesnih skupina koje su zamišljale drukčije korištenje novca europskih fondova. Naravno, ne za opremanje i podizanje kapaciteta srednjih škola. U pitanju je iznos od čak milijardu kuna, pa su javno zabrinule izjave o neočekivanim, jakim i ogromnim pritiscima na ministricu obrazovanja, koja dva dana kasnije bitno ublažava vlastite riječi. Pa nije baš da su bili veliki ogromi, ali su bili, dakle, bili su takvi da ste svi mogli u njima čitati, nije da moje da ukazujem prstom, ali ja mislim da svako ko pogleda i, znači, i javnu raspravu i raspravu koja je bila u medijima i raspravu koja je bila u saboru i u saborskim odborima vidi da su postojali različiti, dakle, različiti pogledi, što je također legitimno. No Divjak je u intervju spomenula i gospodarske lobije, subjekte te pritiske kojima je traženo da se novac dodjeli direktno njima. Ne bi li ste li ih ipak trebali prijaviti ako se radi o interesnim lobijima, gospodarskim subjektima koji očito žele novac usmjeriti u nekim drugim interesima, a ne u interesu građana? Gledajte, prijavljate ukoliko se radi o nekom nepoštenom i, znači, djelovanju koje nije u skladu, kojim se krši zakon. Ako to nije bilo ništa dramatično, zašto je onda ministrica prvi puta tako dramatično komunicirala o tome? A ako jeste bilo dramatično, ako su zaista bili pritisci, a ne lobiranje, ako je bilo ogromno i ako je bila iznenađena time, onda je trebala tražiti zaštitu od tijela koja su za to nadležna. Ali ne može biti i jedno i drugo. Njen kolega iz vlade, ministar rada Marko Pavić, nema slična iskustva. Vlada je odgovorna za prijedlog zakona, tako da ne bi uopće se osjećao da imam ikakvih velikih pritisaka. Da su pritisci na nju bili nezakoniti, Divjak bi ih, kaže, sve prijavila, a nije nakon što je napisan zakon s kojim je ipak zadovoljna. No konkretna imena onih koji su vršili pritiske opet ne otkriva. Pa ja mislim da bi bilo dobro da se pogledaju i zapisnici koji su primjerice saborskih odbora i tako, pa se onda može puno toga iščitati. Sve su to javni podaci, ja nemam, dakle, ne tajim ništa. Ipak morat će odgovoriti na zastupničko pitanje Bojana Glavaševića, koji je Divjak upitao tko je imenom i prezimenom te na koji način na nju vršio pritisak. Antonio Zavada, N1 Zagreb. A sutra s radom počinje posebno stručno povjerenstvo za provedbu strategije obrazovanja na čijem je čelu premijer Andrej Plenković. Uz izradu strategije zadaća je povjerenstva, među inim, ustrojavanje ekspertne radne skupine za provođenje kurikularne reforme. Rad povjerenstva komentirao je novi član, predsjednik Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti Zvonko Kusić. Važno je da povjerenstvo se ne troši na međusobno, ne bude destrukcije u povjerenstvu, što se prije stalno, povjerenstva su bila obilježena sukobima i destrukcijom, dakle ja vjerujem da će se postići jedan konsenzus i da svi radimo sa istim ciljem. Dakle, mi moramo biti motivirani da napravimo posao, a obično u tim povjerenstvima, ja sam često bio, tamo ljudi nastoje svoje ideje proturiti. To je loše. Dakle, mi imamo zajednički zadatak koji moramo napraviti. Novo izabrani predsjednik HNS-a koji nije imao protukandidata na izborima u intervju za N1 televiziju opet je naglasio da ga vode politička odgovornost i vizija. Reakcije na njegove izjave pak se ne stišavaju. Domagoj Novokmet. Hvala vam lijepo. Novi stari predsjednik HNS-a u jučerašnjem intervju za N1 pokušao još jednom uvjeriti javnost da se iza pretrčavanja HNS-a među vladajuće kriju politička odgovornost i vizionarstvo. Tako je relativizirao i svoje stare tvrdnje o tome da je Zdravko Marić lagao o Agrokoru.
Sljedeće godine 35 prvašica se upisuju po novom kurikulumu i svaki drugi razred pilot projekt kreće sljedeće godine. Jel cijena toga što je možda ministar financija dao neku izjavu koju dan danas smatram da nije trebao dati, vjerojatno i on, pa kao i ja mnoge što sam dao. Podsjetnik na nedavnu prošlost. Ovo su neke od izjava koje bi Vrdoljak danas rado zaboravio. Joj, kolega Vrdoljak, bili ste na sastanku u petak, konstruktivni, simpatični, ljubazni, da niste mogli biti ljubazni, nudite mi supermena za izvanrednog povjerenika. Je li istina? Lažete. Molim? Lažete da sam bio simpatičan, konstruktivan na sastanku i sam progovorio jednu riječ. Prestanite ljudi lagati. Ko laže, taj krade. Ne sudjelujem u preslagivanju, ne sudjelujem u ničemu. A onda je dva dana uoči lokalnih izbora objavio noćni tweet koji je dramatično naštetio Anki Mrak-Taritaš u utrci za zagrebačku gradonačelnicu. Bivši partneri tomu ne zaboravljaju. To je politika 27 godina Hrvatske, koja se, i ako trebam ja reći, dosta ovakvim politikama. Šta to znači? Da ću ja izmasakrijati hrvatsko gospodarstvo, da neće biti opskrbe turističke sezone, da će ljudi izgubiti posao, da će past BDP, da djeca neće imati šansu se obrazovati isto ili bolje nego u Irskoj i Engleskoj, zato što sam ja neki sporazum potpisao. Izborna platforma je bila sve samo ne sa HDZ-om. Dakle, građani su ih birali jer su rekli da neće ići sa HDZ-om. A to nema veze sa stavkom u ugovoru, to ima veze s time što su doslovno prevarili građane Republike Hrvatske, lagali su ih u oči i pljunuli im u lice kada su otišli na kraju sa HDZ-om. Vrdoljak tvrdi da je spasio Hrvatsku uspoređujući HNS s brodom Karpatija. Bio je jedan kapetan na Titaniku i nekoliko strojovođa. Neki su preživjeli, ne, taj broj više ne postoji. Došla je Karpatija. Nekog smo spasili, netko nismo, ali Hrvatsko jesmo. Karpatija je bila brod koji je spašavao putnike s Titanika. Dakle, ja mislim da je to vrlo primjeren komentar. Dakle, to je točno ono što je HNS napravio. Spasili su preživjele s Titanika, s Titanik vlade. Gospodin Vrdoljak nazove noćnom morom, to znači da si na dobrom putu. Ja bih poručio gospodinu Vrdoljaku da samo pljuje po mostu, nama ne treba bolji PR od gospodina Vrdoljaka. Gledajte, ja nisam nikada prihvaćao uopće sintagmu Titanik vlada, zato uopće ne želim u to ulaziti. Znači, to je jedan diskurs koji se tiče samog HNS-a. Vrdoljakove ambicije svakako su velike, pokazao je to i odmah nakon izbora za predsjednika stranke, zatraživši javno sastanak s premijerom. Pa dobro, sastali smo se mi već dosta puta, nisam znao da sad moramo ići preko medija za sastanke, naravno da ćemo se sastati. On se 5 mjeseci prikrio, njegov cilj je ući u vladu i upravo energetski sektor gdje on ima vrlo velike interese. Poznati su njegove uloge u vjetroelektranama, dakle povezanosti s PPD-om. Hoće li Vrdoljak inzistirati da uđe u vladu? Kako će u tom slučaju izgledati nova vlada i kako će na nju reagirati u HDZ-u? Odgovore na ova pitanja dobit ćemo vrlo brzo. Domagoj Novokmet, N1, Zagreb. Hrvatski i bosansko-hercegovački ministri zdravstva danas su potpisali dva ugovora. Jedan se odnosi na recipročnu razmjenu organa, a drugi, onaj koji Hrvatsku stoji 40 milijuna kuna na financijsku pomoć Mostarskoj bolnici. Ipak na pitanje o trošku ministar Kujundžić osvrnuo se samo na onaj koji ne košta ništa, a drugi nije ni spomenuo. Ovdje mi ne trebamo financijski ništa izdvojiti što se tiče transplantacije. Dakle, mi ćemo samo pomoć pružiti u sljedećemu, u znanju, u uključivanju eurotransplant. Bosna i Hercegovina ima obvezu donirati onoliko organa koliko će dobiti, a naša obveza je koju smo imali u povijesti i imat ćemo i u budućnosti pomoći susjedima, uključujući Bosnu i Hercegovinu, da uvedu nove metode, jer Hrvatska je na ovim prostorima uvijek prednjačila i nikada nismo skrivali znanje, uvijek smo pomagali susjedima, to ćemo činiti u budućnosti. Još uvijek se čekaju konkretni odgovori koje je premijer obećao roditeljima djece koja boluju od spinalne mišićne atrofije. Resorni ministar smatra da je uključenje i 5 djece u proces liječenja veliki poduhvat za malu Hrvatsku. Ivana Kopčić.
Rok je istekao. Obećanje Andreja Plenkovića da će javnost dva tjedna od prosvjeda na Markovom trgu dobiti konkretne odgovore tko će i kada dobiti pristup lijeku Spinraza nije se ostvarilo. A ministar Kujundžić tvrdi, ostvarujemo napredak. Stojimo puno bolje nego i bogate europske zemlje. Dakle, mala, siromašna Hrvatska već za nekoliko mjeseci nakon registracije lijeka u Europi krenula je s pacijentima kod kojih po smjernicama ima dokaza da će im moguće koristiti. Dakle, mala Hrvatska je već sada uključila petero djece, intenzivno se prate smjernice, bez obzira kako nam je to teško financijski pratiti. Roditelji taj napredak ne vide. Fond za skupe lijekove još nije osnovan. Povjerenstvo raspravlja učincima lijeka, a ne gleda medicinsku dokumentaciju svakog pojedinog pacijenta, tvrde u udruzi Kolibrići. Imamo samo njihovo da će vlada raspravljati o tome i da će onda ići u saborsku proceduru. Opet nemamo nikakav rok u kojem će to biti rješeno. Kao što sam naglasila, nemamo taj hodogram liječenja koji smo tražili za ostalu djecu. Spinalna mišićna atrofija progresivna je bolest koja napreduje iz dana u dan. U nekim slučajevima već u prve dvije godine života gotovo svi mišići atrofiraju i oboljeli ne može samostalno disati, jesti, niti pomicati udove. Četvero djece uistinu je sad u programu liječenja, međutim, s obzirom da je se skupa 39 djece, znači da ostali i dalje čekaju i ne znaju zapravo kada će biti na programu i nemaju informaciju što se sve treba napraviti da bi bili u programu liječenja. S te strane smo nezadovoljni. Sve dok Hrvatska ne osnuje fond za skupe lijekove, Spinraza i mnogi drugi mogli bi se financirati na otprije poznat način, humanitarnim akcijama. To ipak nije dugoročno rješenje. To ne smije biti osnova. Znači, pomoć da u tom dijelu, ali mislim da takav jedan, znači, fond mora biti financiran sa strane države. Da li je to obvezno zdravstveno osiguranje? Da li je to neki drugi način kako će država naći taj dio? Da li će to biti nešto drugo? Ali taj fond mora biti. Znači, ne smije biti osnova donacije građana. Novac je problem, nema ga dovoljno, a za državu sve je u brojkama. S druge strane, roditelji poručuju, naša djeca nisu broj, oni su naš život. Ivana Kopčić, N1, Zagreb. Ministrica obitelji, mladih i demografije Nada Murganić odgovorila je na kritike kako izmjenama Zakona o socijalnoj skrbi nisu promijenjene neke ključne odredbe, poput one da roditelj njegovatelj gubi status njegovatelja odmah poslije smrti djeteta. Ministrica poručuje kako su našli rješenje koje bi reguliralo i to pitanje kroz drugačije zakonske izmjene. Status majke, odnosno roditelja, njegovatelja smo omogućili da nakon eto tako tog tragičnog događaja kad dijete umre, financijsku naknadu još iza toga proširujemo i za to imamo prostora u postojećem zakonu o socijalnoj skrbi. Dakle, neće biti status, ali će se financijska naknada u iznosu 6 mjesečnih naknada koje su dobivale još isplatiti roditeljima koji su imali tragičan događaj. Prijedlog proračuna za najveći hrvatski grad Zagreb, ukupno težak više od 9 milijardi kuna, je na stolu. O njemu će sutra odlučivati 51 zastupnik, a odluku donosi apsolutna većina. Za razliku od prošlogodišnjeg proračuna, kada je bila izborna godina, Milan Bandić, kandidat široke ruke, ovaj put ponudio je strogu racionalizaciju. Mi smo kraći za 500 milijuna kuna izmjenom poreza na dohodak. Dalo bi vama da ima, nema. Svi iz oporbe unaprijed su najavili da će glasati protiv prijedloga proračuna. Pa optužuje državu da mu je Plenković za Božić ukrao 450 milijuna kuna i da je zato prisiljen na ovakve mjere. Da li je to pukotina u koaliciji Plenkovića i stranke Milana Bandića? Ja mislim da je. A problem bi mogao nastati ukoliko se sutra ne izglasa proračun. U tom slučaju otvara se takozvani lex šerif, koji prema tumačenjima nalaže da se odluka o privremenom financiranju mora donijeti najkasnije za 9 dana. Dakle, u ovom slučaju do nove godine ili slijede novi izbori. S druge strane, pojedinci izmijenjen zakon tumače na način da je potrebno 3 mjeseca do novog izglasavanja.
budući da smo da imamo izglasavanje proračuna, bar da je stupio na snagu od početka sljedeće godine. A možda tako se da, nekim šerifima jako žuri u prozbu pa, proračuna? Pa očito se, ja mislim da se ovom šerifu najviše žuri, znači u gradu Zagrebu, i mi smo cijelo vrijeme govorili da je upravo to usluga koju HDZ vraća Milanu Bandiću, jer znamo da Bandićevi zastupnici u Saboru koje Bandić kontrolira su itekako bitni za održavanje većine HDZ-u, odnosno premijeru Plenkoviću u Saboru. Za sada Bandićev proračun podržavaju koalicijski partneri HDZ i Neovisni za Hrvatsku. Iz tog razloga upravo su njihovi amandmani i prihvaćeni. Oni iz oporbe većinom nisu dobili zeleno svjetlo, pa tako niti zahtjev da se financira samo rekreativni sport. Onaj koji je prvak Hrvatske, a iz Zagreba je, bilo u kojem sportu, bilo u rukometu, košarci, ako bude Dinamo, dobit će i on po nekakvim kriterijima. I najbolji novca konkretno u proračunu za sport, za taj dio? 28 miliona i 500. Protiv toga da jedna kuna iz gradskog proračuna ide za nogometni klub Dinamo, dok je ovakva situacija u upravljanju tim klubom. Što znači da znamo vrlo dobro, braća Mamić više manje koriste Dinamo kao svoj bankomat. Hoće li najveći gradski proračun u državi biti donesen sutra ili će se o privremenom financiranju odlučivati za 9 dana ili pak slijede novi izbori? Znaćemo nakon sjednice skupštine. Mirela Bačić, N1. A biskup Košić ponovno šokira svojim izjavama. Na blagdanskom domjenku poručio je kako je danas moderno otići iz domovine, pa bi se to moglo nazvati i dezerterstvom. Uslijedile su brojne reakcije, među kojima i oni koji su Hrvatsku već napustili. Sisački biskup Košić svojim izjavama ne prestaje privlačiti pažnju. U tome je uspio i na svečanom blagdanskom domjenku u svojoj županiji, kada je u propovjedi govorio o iseljavanju. Meni se ova seoba čini kao svojevrsno dezerterstvo. Kada je bio rat, sjećam se da je prosječna plaća bila svega 150 eura ili maraka, mislim da je bilo tako. A premda se moglo poginuti i nije se imalo nikakvo obilje, nego smo svi oskudjevali, ipak smo svi ostali. Sisački biskup i s ovom izjavom izaziva podijeljene reakcije. Pa ne mislim da su dezerteri, da ti ljudi stvarno odlaze s razlogom. A razlog je neimanje posla, ne vide budućnost svoju, ne mogu zasnovati porodicu, ne mogu ništa, a tata i mama da ih hrane ako rade, ako ne rade onda mirovina. Pa ne znam, ne bi se baš s tim složila. Nekako mislim da svako ima pravo, znači, odlučiti kamo želi ići i da nek svako slijedi svoje odluke. Biskup nije daleko od toga. Hrvatska je dosta bi bila povoljnija za mlade nego vani. Ja sam povratnik isto nakon 50 godina. Ja vidim ovdje bolju budućnost za mlade nego da idu u bilo koju drugu zemlju. No one koji su budućnost potražili negdje drugdje, unatoč tome što su vjernici, izjave ovog biskupa začuđuju. Ja mislim da smo mi ipak izbjeglice, a ne dezerteri, znate. Bojim se da se petlja gdje mu nije mjesto. Ja sam otišao zbog moje djece, da moja djeca dobiju, znači, pristojno obrazovanje i pristojne uvjete za život. Ja kao ja, da ja mogu penziju svoju ostvariti, jel? Svoju božićnu poruku odaslao je kardinal Josip Bozanić i odmah upozorio kako bi njegove riječi neki mogli protumačiti kao pretjerivanje. Žao mi je naroda. To je Isusov samilosni izričaj koji se tiče i nas, jer osjećamo da i nama govori. Žao mi je moga hrvatskoga naroda i svekoliko hrvatskog društva, zbog svega što proživljava. A hrvatski narod proživljava i činjenicu da si je župnik Andrija Vrbanić iz Ivanovca pored Osijeka kupio 20.000, kako on kaže, privatnim novcem. Mirna Brekalo, N1, Zagreb. Presedan u Briselu, Europska unija pokreće drastične mjere protiv Poljske zbog narušavanja vladavine prava u toj državi. Pokretanjem članka 7 Poljska bi izgubila pravo glasa u Europskom vijeću, ali i milijarde eura iz fondova Europske unije. Varšava je izrazila žaljenje zbog ove odluke i nazvala ju političkom, a ne pravnom, a Mađarska je najavila da će uložiti veto. Nera Valentić. Ukidanje prava glasa i zamrzavanje milijardi eura iz EU fondova. Nikad dosad korišten članak 7 Lisabonskog ugovora, Europa će, čini se, testirati na Poljskoj.
Upravo je protiv ove sve konzervativnijeg usmjerenja članice Europske unije sankciju predložila Europska komisija. Ako Vijeće EU potvrdi prijedlog Europske komisije, Poljska će biti prva članica koja je dobila ovako ozbiljnu briselsku packu. Unatoč opetovanim naporima tijekom skoro dvije godine da s poljskim vlastima započnemo konstruktivni dijalog u kontekstu okvira za vladavinu prava, komisija je danas zaključila da postoji jasan rizik od ozbiljnog kršenja vladavine prava u Poljskoj. Komisija se odlučila na ovaj presedanski potez nakon što poljske vlasti nisu odustale od kontroverznih reformi u pravosuđu. Trogodišnje nade i davanje Poljacima vremena da provedu reforme ispostavili su se kao vrijeme bačeno u vjetar. Komisija je dala sve od sebe da se ova situacija spriječi. Tri put smo davali svoje preporuke i bili smo spremni na konstruktivni dijalog, no do njega u sve ove tri godine nije došlo. Ipak komisija je spremna povući svoj prijedlog ako Poljska ukloni razloge za zabrinutost u roku od 3 mjeseca. Kap koja je prelila čašu, kontroverzna je reforma pravosuđa iz radionice euroskeptika i stranke Pravo i pravda. Njime je trodioba vlasti potpuno suspendirana i sudovi su praktički stavljeni pod političku kontrolu. S druge strane, u Varšavi poručuju da su oni iznad svega legalisti, te pritom smatraju da nisu napravili nikakav krivi korak. Sasvim suprotno, smatraju da su i druge države članice pravosudne probleme rješavale na sličan način. Ne postoji doslovno niti jedno originalno rješenje koje nije već poznato i u drugim državama Europske unije. To je još jedan razlog zbog kojeg smatramo da je ovo politička odluka komisije i to politike koja se dogovara isključivo izvan Poljske. Kad je naš nacionalni interes u pitanju, ova će vlada implementirati svoje strategije i današnja odluka u tom smislu ne mijenja ništa, osim što ćemo još predanije i strastvenije nastojati ostvariti ono što smo započeli. Zbog čega će Poljska u konačnici uživati poseban ugled kada je riječ o stupnju poštivanja zakona. Da bi se provela najstroža moguća kazna predviđena člankom 7, suspenzija prava glasa članice Europske unije unutar svih europskih institucija, odluka mora biti jednoglasna. Poljaci, barem politički vrh, su za sad za taj scenarij sigurni da straha nema, jer mađarska tvrda desna opcija Viktora Orbana već je najavila kako neće poduprijeti takav prijedlog. Nije isključeno da im se pridruže i druge članice Višegradske skupine, bloka koji izaziva sve više problema u Europskoj uniji, a s kojim sve otvorenije koketira i Hrvatska. Nera Valentić, N1. A iz Poljske upravo stiže vijest da je poljski predsjednik potpisao ove sporne zakone. A iz Luksemburga udarac za Uber. Europski sud pravde odlučio je kako je popularna aplikacija Uber prijevoznička kompanija, te da mora djelovati u skladu sa zakonom o prijevozu. Presuda Europskog suda pravde je jasna. Uber je prijevoznička kompanija, a ne digitalna usluga za dijeljenje prijevoza. Najžešća konkurencija taksisti pozdravljaju ovu vijest. Meni je drago što je donešena takva odluka. Mislim, kad moj poslodavac daje neke određene poreze i prireze, pa trebao bi on Uber kao Uber. Iako na prvu ova odluka zvuči kao presedan koji bi mogao ići na ruku taksistima, iz Ubera spuštaju loptu na pod. Ova odluka neće utjecati na poslovanje tvrtke u većini država članica EU u kojima smo već regulirani prema zakonu o prijevozu. Međutim, i dalje stoji da više milijuna korisnika diljem Europe nemaju mogućnost koristiti aplikaciju poput naše. Uber Hrvatska poručuje kako se ova presuda ne odnosi na taksi usluge, odnosno ne govori da je Uber taksi prijevoznik. No udruženje taksi obrtnika tvrdi kako Uber obavlja identičan posao kao i taksisti, ali pod krinkom nečega drugoga. Pozdravljamo sve nadležne institucije već preko 2 godine bez rezultata. Dakle, cijela Europska unija, Europa, Uberu postavlja ograničenja, jer je Hrvatska vlastite zakone prilagođava Uberu. U Hrvatskoj je u pripremi novi zakon o prometu, u čijoj je proceduri predviđena stavka koja izjednačava aplikaciju i taksimetar. Hrvatski predlagatelj je posložio zakon upravo tako da je Uber jedan od oblika taksi prijevoza, a ne neka posebna cjelina. Tako da u biti presuda ne mijenja ovo što je ministarstvo predložilo u nacrtu izmjena zakonskih propisa. U većini zemalja, pa tako i u Hrvatskoj, Uber spada pod lokalnu regulativu usluga prijevoza. Problem je što Hrvatska ima vrlo staru i neprilagođenu regulativu. Svjedočili smo čestim promjenama, iste koje su često išle u smjeru većeg troška i lošije usluge za građane. Matea Dominiković, N1 Zagreb.
Američka veleposlanica Nikki Haley objavila je na Twitteru da će SAD zapisivati imena onih koji sutra na Generalnoj skupštini UN-a budu glasali za rezoluciju kojom se kritizira odluka predsjednika Trumpa da prizna Jeruzalem kao glavni grad Izraela. Ova rezolucija, ukoliko sutra bude usvojena, nema obvezujuću osnovu, ali Trumpova administracija smatra je još jednim napadom tradicionalnih saveznika. U UN-u se od nas uvijek traži da radimo i dajemo više. Stoga, kada mi donesemo odluku prema volji američkog naroda o tome gdje će naše veleposlanstvo biti, ne očekujemo od onih kojima smo pomagali da nas napadaju, poručila je Haley. U Kataloniji će sutra biti održani izvanredni izbori za koje se mnogi nadaju da će riješiti jednu od najgorih kriza proteklih desetljeća u Španjolskoj, koja je izbila nakon što je ta pokrajina proglasila neovisnost, što je dovelo do toga da Madrid smijeni Puigdemona i raspiše izbore. Ankete predviđaju da ni stranke koje se zalažu za neovisnost, niti one koje se zalažu za jedinstvo Španjolske, neće uspjeti osigurati većinu glasova. Kao najvjerojatniji ishod vidi se parlament u čijem sastavu nijedna stranka nema apsolutnu većinu. Podsjetimo, referendum o odcjepljenju Katalonije od ostatka Španjolske održan je 1. listopada uz protivljenje Madrida. A s ovim vijestima stigli smo i do vremenske prognoze Ivane Carević. Dobro večer. Iako smo pod utjecajem polja visokog tlaka zraka, oblačno, tmurno i hladno vrijeme obilježilo je dan u nizinama unutrašnjosti, ali u gorju, a ponegdje bilo i slabih oborina. Pritom su ovdje dnevne temperature bile tek u blagom plusu. Na Jadranu prohladno i pretežno sunčano. A prema večeri i tijekom iduće noći u kopnenim krajevima i dalje pretežno oblačno. Na sjeverozapadu Hrvatske u Slavoniji nakratko može zalepršati poneka pahulja snijega ili pasti malo kiše. Na Jadranu u slabu naoblaku, a u Dalmaciji i vedro. Danju bez veće promjene. Uz obalu će sunčano prevladavati, dok će u središnjim istočnim kopnenim krajevima uz novo prolazno naoblačenje biti i slabe oborine u obliku slabe kiše ili susnježice, osobito poslije podne i navečer. Što se vjetra tiče, sutra će na kopnu puhati uglavnom slab zapadnjak i sjeverozapadnjak, na Jadranu slaba do umjerena bura i tramontana, podno Velebita u početku i solujnim udarima. Najniže temperature iduće noći i jutra malo više nego noćas, uglavnom oko -2, -3, u gorju do -6, a na Jadranu u slabom plusu. Najviše dnevne temperature malo više nego današnje, u kopnenim krajevima od 2 do 5 stupnjeva, uz obalu oko 8. A uz djelovanje anticiklone nastavlja se i razdoblje povoljnih biometeoroloških prilika. Od petka sve manje hladno, ujutro mjestimice magla, ponegdje moguće i dugotrajnija. Danju na sjeveru s povremeno više oblaka može pasti i vrlo malo kiše. Na Jadranu će se zadržati suho i pretežno sunčano. Slično je u subotu, prolazno oblačnje uz povremenu slabu oborinu na granici kiše i snijega unutrašnjosti. Uz obalu zato vjetrovitije, mjestimice moguće i solujnim udarima. U nedjelju zatim pretežno sunčano posvuda, a oslabljenje vjetra i više sunčanih razdoblja i temperature zraka u daljnjem porastu, pa prema novom tjednu ponovno iznad prosječno toplo. I za kraj podsjećamo kako zima astronomski počinje sutra u 17:28, u svojim prvim danima hladna, ali na razočaranje svih snjegoljubaca bez snijega. Ugodan nastavak večeri. Poštovani gledatelji, pratili ste Dnevnik. Sve propušteno kao i najnovije informacije potražite na našem portalu. Hvala na pozornosti i do sutra. Doviđenja.